Nakon korupcije u politici, o korupciji na fakultetima. Nje, tvrdi dekan Zagrebačkog medicinskog fakulteta, neće biti više zbog vraćanja prijemnih ispita. Iako tvrde da priznaju državnu maturu, postavlja se pitanje što će biti s projektom, odluče li se na isti korak i ostali fakulteti. Andrijana Čičak ima priču. Državna matura najvažniji ispit koji će odrediti tijek vašeg života. Tako su je najavili. No tako više nije na Zagrebačkoj medicini. Odlučili su se na dodatne provjere znanja. Sve one izjave da ćemo diskriminirati djecu koja nemaju novaca za posebne nekakve edukacijske tečaje i pripreme su potpuno netočne. Radi se o dobro definiranom gradivu koje je dostupno u svim priznatim udžbenicima iz fizike, kemije i biologije u Hrvatskoj. Tako se boduju prosječne ocjene iz srednje škole do 26%, državna matura i to hrvatski, matematika i strani jezik 24%, a posebna provjera znanja iz biologije, kemije i fizike 50% od ukupnog broja bodova. Tako će fakultet utjecati na odabir budućih studenata koji su prošle godine ili su oni sada slabiji ili državna matura možda nije pitala one dijelove gradiva koji su za nas bitni. Kompletna organska kemija nije bila zastupljena niti jednim jedinim pitanjem. Slično već postoji na zagrebačkom pravu, no oni su to nazvali test razumijevanja teksta i logičnog zaključivanja, na stomatološkom kao i na filozofskom, koji doduše ima tek test inteligencije. U ministarstvu tvrde fakulteti imaju to pravo, ali apsolutno u nijednom trenutku niko ne može dovesti u pitanje državnu maturu. Ne žele je ni rušiti, kaže rektor sveučilišta, no dosta im je da se njih smatra korumpiranima. Pogotovo nam nije drago kada se generalno govori o državnoj maturi kao antikorupcijskoj mjeri. To se može smatrati načinom tretiranja sveučilišta i njegovih djelatnika koji nikako ne može biti prihvatljiv za nas. U današnjem sustavu školstva, da se malo našalim, teško bi se Einstein upisao na bilo koji fakultet, jel? Nacionalni centar za provedbu državne mature dao je prijedlog. Dodatni testovi neka budu dio državne mature, a ispit za učenike time besplatan. Da njihova ekipa, profesora medicinskog fakulteta, koji su do sada radila do pretprošle godine takav ispit na medicinskom fakultetu, naprave to u nacionalnom centru, da nacionalni centar taj jedan ili više takvih ispita pripremi i provede u više regionalnih centara. Vremena za dogovor još ima. Ove godine državna matura je krajem školske godine.